Tu smo. Mi smo zabrinuti za svoju ekipu. Ja htio mikrofon niže, jedan kar. Da se dogovorimo malo za raspored. Ajde, ko će spomenuti? Na imanju, a potom dati prigodne izjave i možete da postaviti pitanje na ostalo koje treba. Evo, možemo odmah na posao. Evo. Ti su tam bura. A ti imaš još kaj, Franjo, kako smo mi krenuli, mi ćemo to malo više zakopati. Gradili ste. Evo. Zabire. A ćemo vode staviti? Imamo i vode, sve. Ima i vina. Voda, gdje je voda? Tu je iza, budemo mi vodu, poslije će gdje želimo, samo sve pod kontrolom. Sedat ćemo vino, ma. Pogled gore. Da ne vidim gdje rada. Kako Bandić može? Ja sam drugačiji koalicijski partner. Da. Mislim da ste vi, gospodine Martinu, dobili lakši posao. Prirodno. Tako. I to nije još gotovo, tako da ne mislite da ste se izvukli. Moramo zaliti. Da, morate zaliti. I još imamo jednu za posadu. A jel budete zaljeli to zvijem ili vodu? Sljedeću ja, stavljam, a vi možete. S punim povjerenjem. Ja neki poremećaj, pa volim da je sve onaj. Aha, dobro. Koja je ovo vrsta javora, jel znate? Pa to je šumi, šumi javore, da. Ima razlog da su ovi... Ima. Pa da. Znam da ima puno vrsta javora, ali ne znam. Evo sad ako smijem gospodinu, šta ste radila, sad je došla šefica, gospoda, šefica, gospođa Trupeljak, tako da ne znam, možda smo ih pogriješili, možda ćemo sad, evo, samo da joj pozdravite. Dobar dan, gospođa. Sve super, samo radite, imamo mi to... Gospođa, hoće da pomaknemo 3 metra. Ok, dajte meni ovo. Rekla bi moja pokojna teta jela miso. Pa što vidite, kanda je prirodne zelene polje. Zeleno na listu, zeleno na tamo. Nemite sreće, ne sve za drugo. Evo. To je to. Sad idemo. Da, da, da. Oni su se primili stano požar. Ajde, ajde, kad danas primili. Oni su se primili stano požar. Tamo, tamo. Ok, za... E, vidim da je podjela bila dobra u poslu. Imao sam dobar plan, ali se izjelovio. Sad se lakši poslu. Da, niste primijetili da je moja graba malo manja možda. Dobro, on je duže u poslu. Sve smo dobro pripremili, tako da. To se zove ovaj, unutar
koalicijska demokracija. Tako. Ne mogu ja. Ja moja, moram manje biti granice. Ja znam re. Sa veliku grabu skopali. Ne, to smo znali da će prvo gospodin Škoro. Da. Pa smo tu malo čisto. Pa ima više. Evo, pa ćemo tučno dodati. Zemlji postoji. Odlično. Znači ništa svi smo. Pa možemo svi zajedno. Šubi, šubi, javore. Pa da, to je tri godine. Pa baš su javore. Pa tome, nema lepšeg. To vas mi ne vidimo jer ispred tavorna nam je. To je fora kuće. Ne, ovo je ovo. Znači, da se rukujemo, da se rukujemo i napravimo ovako. Bravo. Malo pjetno. Ne, možemo dati sad tu nekako kratko izjevu. A ispred, ispred tabla, niže. Niže, niže. Samo malo. Igor. Igor. Reci. Sad će. Sada da maknut ću se, ne brini, sve je okej. Ja sam samo ovdje. Da. A ne izgledat ću nas. Joj, na liciju. Možeš ti bliže meni nekako? Mogu. Teško. Imam ja u srpe. Da. Dobro. Iza ovdje. Može. Ja do pa. Samo malo kolege sa Zeden, jel možemo malo ovaj mikrofon spustit malo ili nešto? Istini, digni da stati, mora baš tako. Može. Samo digni stativ malo. Da, ne moraš na podu biti. To je bolje. Možemo? Ne možemo, čekaj, tu malo. Čekamo. Idemo u živo, mi pa sam... E, pa reći. Evo, minuta. Hvala. Možete ponovo i posaditi. Nema, možemo počekati. Dobro, onda bi što. Ja ga imam lijepo. Okej. Se vidi javu. Vidi se javu. Vidimo javu. Igralište dječje. Čuda iza. Ja se vidi moju spavu. Poslije možemo u super hit na klubu. Sve znaš, vidim da sve znaš. Ima tu medvišku. Medvišku ima to. Medvišku. Može. Možemo. Dobar dan svima, hvala vam lijepa što ste došli. Hvala našim domaćinima. Evo, u prigodi Međunarodnog dana bioraznolikosti i Dana zaštite okoliša. Mi u Domovinskom pokretu i naši koalicijski partneri, gospodin Matić i njegovi ljudi iz Zelene liste, odlučili smo na neki način krenuti sa malo ozbiljnijim temama kad je u pitanju ova naša predizborna kampanja za izbore koji su nametnuti, koji su određeni za 5. srpnja, navrat na nos. I naravno da smo u tu cijelu priču krenuli prije nekog vremena sa ponovnim otvaranjem pitanja o ustašama, o partizanima, o ideologiji, o svemu onome što dijeli narod. Mi želimo danas s ovoga mjesta poslati poruku da će u fokusu naše koalicijske liste i da će uvijek biti u fokusu Domovinskog pokreta u stvari aktualne teme, ono što stvarno tišti hrvatskog čovjeka i pogled u budućnost. Zasadili smo dva javora.
dva javora kao nešto što je barem u kraju iz kojeg ja dolazim zalog za budućnost. Kažu da je svojevremeno u nekim krajevima Hrvatske kad bi se rodilo dijete bio običaj zasaditi neko od dobrih drva, kvalitetnih, javor, hrast, orah, tako da bi to dijete imalo nešto kao zalog u toj svojoj budućnosti. Hrvatskom seljaku je uvijek šuma i njegovo blago bila banka. Tamo je imao u stvari akumuliran teški rad i tamo je uvijek mogao posegnuti kada bi mu usfalilo i mogao je nešto prodati. Nažalost, mi smo sve to skupa obezvrijedili, uništili smo to. Mi ne držimo do svog najvažnijeg resursa, ne držimo u stvari do te naše zemlje na kojoj su naši preci, težaci odreda preživjeli i stvarali ovu našu današnju zemlju koju, nažalost, neuspješno uništavaju već desetljećima. Zemlju koju dijele šakom i kapom. Čitao sam negdje da je samo u zadnjoj podijeli zemlje u Republici Hrvatskoj javilo se nekakvih 800 i nešto ljudi, ali zanimljivo je da je zahvaljujući tom nepotizmu, toj mreži koja je preprela Hrvatsku, tu zemlju dobilo samo 17 ljudi i to 42% je dobilo od onoga što je dodijeljeno. Isto tako, od tih 42, samo jedan dobio 17%. Mi živimo u zemlji u kojoj u stvari dobrim dijelom i ne znamo tko je vlasnik naše zemlje. Deseci tisuća hektara se nalaze u vlasništvu i u koncesijama koje kakvih konglomeracija, fondova i tvrtki, i Domovinski pokret će učiniti sve da u fokus i u budućnost razvoja naše zemlje stavi tog našeg seljaka, stavi tu našu poljoprivredu, stavi vlastitu proizvodnju, da se orijentira na proizvodnju i na izvoz, a ne na uvoz i na trgovinu. Hvala vam lijepa, ne znam hoće gospodin Matić nešto reći, tako da. Evo, još jedan put čestitam dan zaštite prirode u Republici Hrvatskoj. Hrvatska je sigurno zemlja koja što se tiče svojih voda i šume, svoje prirode, svime čim je pohvaliti. Mi smo zelena oaza u Europskoj uniji i želimo da se to brendira, da to bude naša prednost, da nema rasprodaje obiteljskog blaga, da nema uništavanja obiteljskog blaga. Što se tiče endemičnih vrsta, 480 endemičnih vrsta u Republici Hrvatskoj, znači to je naša prednota, to su naše ljepote i karakteristike. Sigurno će Domovinski pokret uz pomoć zelene liste to sačuvati i sigurno će biti ekologija, zaštita okoliša jedna od naših temeljnih odrednica, što je pokazano i danas gdje je gospodin Škoro sa mnom zasadio drva, znači da on vjeruje u to, da on to živi, da će sigurno svim svojim političkim radom dati da te teme budu u fokusu hrvatske javnosti i da uz selo i poljoprivredu i proizvodnju hrane i naša zaštita okoliša, naša ekologija bude tu i da ne damo naše hrvatske šume i vode. Hvala, Bože, pitanja. Jedino što bi još možda želio reći, slušajući gospodina Matića, pade mi na um, uvijek znate, postoje strategije za različite stvari. Tako sam naišao na jednu strategiju koju je HDZ napravio vezanu za energetske potrebe Republike Hrvatske. Plan je da do 2050. godine Hrvatska izbaci uporabu fosilnih goriva i definitivno ovu našu lijepu zemlju u tom ekološkom smislu maksimalno zaštiti i osigura za naše potomke. Ali ono što je zanimljivo, zanimljivo je da u tom planu se energetske potrebe Republike Hrvatske kalkuliraju na bazi 3 milijuna i 200.000 stanovnika. To je ona surova stvarnost. Dakle, ljudi koji trenutno vode Hrvatsku sa svojim trgovačkim partnerima planiraju Hrvatsku 2050. godine sa 3 milijuna i 200.000 stanovnika. To je vrlo jednostavan izbor za hrvatskog birača. Hoćemo se boriti za to da 2050. godine u Hrvatskoj bude barem stanovnika koliko je danas, ili ćemo prihvatiti činjenicu da nestajemo, da nas nema i da će te godine trebati struje i energije za samo 3 milijuna i 200.000 stanovnika. Ja se nadam da ćemo ići drugim smjerom, ja se nadam da će vam dati Bog svima zdravlja i da ćemo, ako Bog da, jednoga dana na ovom istom javoru napraviti ljuljačke za svoju djecu i za svoje unuke. A sad može vaša pitanja. Gospodin Penava, je li on formalno postao član Domovinskog pokreta? Nije postao član Domovinskog pokreta. Može biti na vašem listu? Hoće, ja se nadam i pregovaramo na tu temu i nadam se da ćemo uspjeti završiti pregovore tako da gospodin Penava bude nositelj 5 izborne jedinice. A neće biti član vaši, neće su član? Neće. Mi, Domovinski pokret, kao što sama njegova, samo ime govori, je pokret. Dakle, mi smo se utemeljili po zakonu o strankama i tako djelujemo, ali je nakana Domovinskog pokreta da objedini što je moguće širu političku koaliciju za sljedeće izbore. Hoće li se Domovinski pokret i kako u sljedećem razdoblju profilirati kao klasična stranka, o tome ćete na vrijeme biti izvješteni kako se to ono vero. Hvala.
Dobro, vam žao što MOST nije dio Domovinskog pokreta. Vidimo da oni sada pokušavaju novim članovima pojačati svoje šanse na ovim izborima. Međutim, vjerojatno u nekoj sinergiji biste mogli osvojiti više mandata da je uspjela pa suradnja. Potpuno ste u pravu, naravno da mi je žao. Ja bih volio da smo svi skupa se dogovorili, međutim, dogodi se to i u životu i u braku, se dogodi i u obitelji, se dogodi da se ljudi ne mogu oko nekih stvari dogovoriti. Nažalost, međutim, ja sam njima rekao i u razgovorima i ponovit ću pred kamerama, nadam se da to ne znači da ćemo mi biti jedni protiv drugih, nego će se svako zalagati za svoj politički program, a potom ćemo opet morati biti u prilici sjesti i razgovarati. Znate, za prolivenim mlijekom nema plakanja, bez jednog rezarca se može napraviti juha ili učinjenom dijelu mane nema, tako je kako je. Predsjednik Milanović kazao jučer u intervju za Novu TV da najvjerojatnije neće uopće glasovati na izborima. Kako komentirate taj njegov potez, on to pravda da neutralnost, je li to neutralnost ili što bi? Kakva neutralnost? Ja mislim da je glasovanje građanska dužnost, obveza. Postoje uljuđene zemlje u kojima se sankcionira neizlazak na glasovanje. Mislim da je to još jedna u nizu poruka gospodina Milanovića kojih ćemo se naslušati u budućnosti, u kojima on šalje tako te svoje osebujne karakterne poruke. Ovo je jedna poruka mladima koja je po meni skandalozna, poslati mladima poruku da predsjednik države neće izaći na izbore zbog toga da ne znam što, ne bi se opredijelio za nekoga. Pa neće niko znati za koga je on glasovao. Glasovanje je tajno i mislim da bi valjalo da gospodin predsjednik još jedan put razmisli o toj odluci i ipak pozove ljude na izbore, jer kucu 5. srpnja, kucu u jednoj teškoj situaciji nebrige o ljudima pogođenim potresom u Zagrebu, kucu u situaciji epidemioloških kriza u kojima se nalazi cijeli svijet, sad će na jednom i predsjednik de facto pozivati ljude da ne izlaze na izbore koji su u stvari festival demokracije. Da pače, mislim da bi se on trebao to jutro ustati malo ranije, lijepo obrijati, počešljati i prvi biti na izbornom mjestu, svojim primjerom pokazati kako se voli ova domovina. Najavio je i promjene kada se radi o konzultacijama za sastavljanje vlade, kaže da kod njega neće biti promenada svih mogućih zastupnika. Kako vam se čini taj moment? Ma ne želim komentirati uopće. Postoje ustavni rokovi, postoje zakonske i ustavne obveze kako se predsjednik mora ponašati u takvoj situaciji. Nadam se da će ih se držati on kao veliki legal. Kaže da ko donese potpise, to je to, da neće sa svakim zastupnikom ponositi da zove. Kako će naš veliki predsjednik i legalist postupiti, to je na njemu. Zakon je jasan. Idemo se koncentrirati na izbore, idemo se koncentrirati na budućnost, idemo se koncentrirati na činjenicu da je pred nama jedno teško razdoblje, idemo pozvati ljude da obradimo ovu našu zemlju, ova simbolična sadnja, ova dva javora ovdje. Danas, evo, neka možda potakne ljude da se probamo vratiti onom načinu života kako su živjeli naši stari. Moja pokojna majka imala vrt i ja sam sam nedavno sa svojom čerkom posadio jedan mali vrt. Imamo dovoljno povrća da možemo sigurno preživjeti jedno dva dana, ali generalno gledano mislim da je to pravi put. Valja zasukati rukave, valja raditi, valja iskorištavati one resurse koje imamo. Ne želim zvučati kao neko ko puca floskule, ali generalno gledano uvijek su u pitanju rad, kapital i resursi. Naši resursi su nevjerojatni i mislim da će u budućnosti predstavljati veće blago nego što je, ne znam, nafta ili drago kamenje. Dakle, radi se o zemlji, radi se o vodi, radi se o nezagađenom okolišu i mislim da je tu Hrvatska zemlja koja mora definitivno promatrati svoje mjesto i poziciju u budućnosti kad je u pitanju i proizvodnje i sve drugo. U medijima se pojavila informacija... Rekli ste da ste se riješili parkinga, možete nam reći zašto ste došli do toga? Je li točno da ste prodali udjele u dvije firme i zašto? Ja sam naime bio prozvan zbog... Bio sam više puta prozvan zbog činjenice da sam u svom životu jako puno radio. Potičem iz obitelji skromnih mogućnosti i uvijek sam na neki način pokušavao razmišljati nekoliko koraka unaprijed. Nikada nisam pokušavao, kako to vele u jednoj židovskoj poslovici, držati sva jaja u jednoj košari. Razvio sam taj svoj portfolio. Svaka kuna koju sam zaradio je provjerljiva. Dakle, uglavnom je zarađena za mikrofonom na pozornici, uglavnom je zarađena s perom u ruci pišući te nekakve svoje pjesme, uglavnom je zarađena sa zalaganjem da se u Hrvatskoj regulira
taj dio koji se bavi kreativnim industrijama, o kojima se također malo govori, pa ću iskoristiti prigodu i to kazati. Moji kolege glazbenici, ljudi iz umjetnosti, ljudi iz kreativnih industrija u nekakvom razdoblju koje je iza nas, su u stvari onemogućeni u obavljanju svoga posla i naravno da mi kao glazbenici, kao umjetnici prihvaćamo činjenicu da je zdravlje prije svega, ali vidite i sami da je više nemoguće održavati koncerte, više nemoguće raditi kazalište, predstave, više nemoguće de facto baviti se tom vrstom izvođačkog dijela naše umjetnosti, tako da u tom smislu smo mi u situaciji da ti ljudi neizmjerno teško žive, a kreativna industrija u Hrvatskoj je industrija koja je po mojim spoznajama jača recimo od drvne industrije, više doprinosi bruto društvenom proizvodu i zapošljava više ljudi. Ni o tome Vlada Republike Hrvatske ne govori dovoljno, a vratimo se sad na ono vaše pitanje. Što se mene tiče, dakle, uvijek sam spreman na provjeravanje bilo čije imovine, pozivam da to činimo redovno i uredno, kao što peremo zube, kao što održavamo svaku drugu vrstu higijene, idemo održavati i financijsku poreznu higijenu, ali porezna uprava i državni inspektorat ne smije biti sustav koji represivno djeluje na hrvatske građane, mora biti savjetodavan. Svaki čovjek koji se bavi nekom djelatnošću boji se dolaska porezne uprave, boji se dolaska inspektorata, jer oni za najmanju sitnicu kažnjavaju. Te institucije moraju biti prije svega institucije gdje će hrvatski poduzetnici dobiti poticaj, dodatni i savjet ukoliko se nešto ne radi dobro. Ja sam prodao to sve skupa, prepisao sam iz jednostavnog razloga što je pritisak javnosti bio toliki da se stvarala jedna i stvara se u Hrvatskoj klasična antipoduzetnička klima. Ono što je po meni bitno, bitno je da svi se mi suočimo s činjenicom svojih prihoda i rashoda. Ja sam spreman da se moji prihodi i rashodi prekontroliraju, a posebice ću se zalagati da se prekontroliraju recimo prihodi mnogih tvrtki, mnogih uglednih ljudi i njihovih bliskih i povezanih osoba, supruga, djece, koji nemaju ni jednog zaposlenog, a vrte milijarde. Mislim da je to jedna od tema koju valja otvoriti isto u ovoj predizbornoj kampanji i valja iskomunicirati sa biračima da birači znaju što će se dogoditi. Dakle, u slučaju kada na tim izborima dobijemo dovoljan broj mandata, mi ćemo se definitivno pobrinuti da svi moraju transparentno poslovati i da niko ne može biti u ovom društvu privilegiran, a mnogi jesu i pri tome se prave glavni dušebriznici, oni su ti koji prigovaraju, oni su ti koji prozivaju druge, a sami doslovce nezakonito stječu ne stotine tisuća kuna, nego milijune, prave predstečajne nagodbe, uništavaju hrvatsko malo poduzetništvo, hrvatskog obrtnika i koriste svaku prigodu da galame kako su pošteni. Ja više sa parkingom i sa softverskom firmom nemam ništa. Nadam se da nećete ići tako daleko da ću morat prodati kuću, ali ako bude potrebno, napravit ću sve što treba da bi čistih, totalno i neopterećenih situacija ruku zajedno sa svojim koalicijskim partnerima na sljedećim izborima napravio takav rezultat da onda počnemo otvarati stvarne teme i da onda počnemo stvarne kriminalce koji vladaju ovom zemljom privoditi pravdi. Dobro, znači podržali biste recimo zakon o podrijetlu imovine, vraćanje poreznog USKOK-a? Apsolutno. Znači vi ste sada rekli da ste zbog pritiska javnog, medijskog... programu. Nije bitno ko ima što u svom programu. Postoji dobro i postoji loše. Postoje ljudi koji rade od svog rada i postoje ljudi koji rade od tuđeg rada. Nije bitno čija ideja, ako je ideja dobra, ideju treba provesti, ali ne s njom mahati u predizborno vrijeme, pa onda kada dođe vrijeme za promjene i primjenu, onda se svi sakriju u mišje rupe i nemojte mi spominjati SDP, oni se zalažu za svašta, onda im pola ljudi pretrči kod Bandića, pa onda podržavaju HDZ. Mislim da je to u najmanju ruku jedan obrazac ponašanja koji više nećete vidjeti u Hrvatskoj. Znači, vi ste zbog medijskog pritiska prodali udjele u vašim bivšim tvrtkama, jel? To ćete potvrditi. Ja sam zbog činjenice da se to toliko negativno tumačilo u medijima, da se to toliko negativno tumačilo i provlačilo kroz javni prostor, napravi ono što je najnormalnije, jer u krajnjoj liniji, kada budem izabran u Sabor Republike Hrvatske, to ću morati napraviti ovako i onako, međutim ne želim to raditi licemjerno prebacivanjem na neko odvjetničko društvo. Imam partnere u tim društvima, prodao sam i prenio taj odnos i u dionice i vlasničke udjele na njih i ovako i onako nisam imao upravljačka prava, tako da smo sada čisti. A čemu ako je sve pošteno? Pa sve je pošteno, međutim po vama koliko sam ja vidio nije, tako da eto, ja više s tim nemam ništa. Da je vaša supruga isto planirala?
ne znam, moja supruga u tim poduzećima nije niti suvlasnica, niti u upravljačkom dijelu. Nekim drugim. Pa jedino što moja supruga, imamo još jednu firmu koja se bavi vinima i glazbom, nadam se da to nije sporno. Još me zanima, jeste razgovarali sa gospodinom Penavom od kad je prešao, izašao iz HDZ-a i konkretno nekim... Ako... Nisam imao prigode. Nisam imao prigode zato što, gledajte, mi smo napravili jednu vrlo poštenu političku utakmicu za predsjedničke izbore. Bez fige u džepu, predsjednički izbori su završili s jednim fenomenalnim, usuđujem se reći, rezultatom koji je završio u razini statističke pogreške, dakle 2% razlike između mene i gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Nakon toga sam odmorio malo i razmišljali smo što i kako napraviti dalje. Nismo imali spreman politički program za stranku i za parlamentarne izbore. Kad smo se na to odlučili, sazvali smo ljude i 29. veljače smo utemeljili stranku. Zakonski rok je 30 dana da bi dobili rješenje. Dobili smo to rješenje 1. travnja i čestitam onome koji je bio toliko domišljat u državnoj upravi. I nakon toga smo svi skupa već bili u korona krizi. Nema se vremena, nema se mogućnosti, dan je kratak, moramo puno raditi, puno putovati, moramo biti puno na terenu, moramo obići sve ljude koji nam žele pomoći, sve ljude koji se žele uključiti, moramo obaviti puno razgovora sa potencijalnim koalicijskim partnerima, tako da jednostavno nije bilo vremena za to. Ja se ustajem ujutro rano, pokušavam malo se brinuti o svom zdravlju hodajući i šetajući, potom radim da tako negdje do 23, 23:30, opet malo odmorim i opet tako iz dana u dan. Doći će na red i razgovor s gospodinom Penavom i ja sam uvjeren da će taj razgovor završiti na korist političkoj sceni Republike Hrvatske. HDZ uvijek dobro prolazi u Slavoniji, vi ste dobro, odlično prošli na predsjedničkim izborima, sad s Penavom, što očekujete u Slavoniji? HDZ je dobro prolazio u Slavoniji do sada, ali sad više neće. Tako dobro prolazi.